Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti Slavonske televizije. Banka hrane stigla je u Vukovar, a ulogu koordinatora u sljedećih 5 godina za Vukovarsko-srijemsku županiju preuzela je humanitarna udruga Duga. Iza sebe imaju već 10 godina uspješnog djelovanja te 17 realiziranih projekata kroz koje nesebično pomažu onima u potrebi, prvenstveno osobama starije životne dobi. Siromaštvo u današnje vrijeme pogađa sve veći broj Hrvata, pa tako i Vukovaraca. No mnogi od njih od sada će imati jednu brigu manje, barem kada su u pitanju neke od osnovnih životnih namirnica, do kojih će, zahvaljujući udruzi Duga, puno lakše doći. Mi smo koordinator Banke hrane za Vukovarsku županiju u sljedećih 5 godina. Naša udruga je osnovana 2013. godine. 2014. smo otvorili socijalnu samoposlugu i to je već na samom početku smo vidjeli taj nesrazmjer količine bacanja hrane u odnosu na one na potrebe, koliki je broj stanovnika, koliko je u stvari to potrebno. Već negdje 2014. 15. smo u suradnji sa mrežom hrane Hrvatske i inicijativom Ukinimo PDV na doniranu hranu, gdje smo bili aktivni isto, tako da je već 2015. donesen pravilnik o ukinuti PDV na doniranu hranu, pravilnik o doniranju zdravstveno ispravne hrane i hrane za životinje. Cijela nekakva naša daljnji angažman i kroz mrežu hrane i kroz cijeli rad je bio da se uspostavi nacionalni sustav doniranja hrane. Ovu ulogu do sada su uglavnom imale druge organizacije poput Crvenog križa, a Duga se može pohvaliti činjenicom da je jedina humanitarna udruga koja će od sada obavljati taj zadatak. Otkrili su nam i tko može postati korisnik njihove banke hrane. Mi smo imamo svoj interni pravilnik, znači gdje smo ovoga napravili na koji način se postaje korisnik, koju dokumentaciju nam se treba donesti i koji su nam prioriteti, s obzirom da mi sve ove godine radimo i nije se dogodio ni jedan mjesec da korisnici nisu izašli od nas praznih ruku. Uvijek je to nešto, ali nemamo uvijek tu količinu donacija da možemo svima jednako podijeliti. Onda radimo nekakve prioritete i prioriteti su nam upravo umirovljenici. Ističe kako do donacija nije lako doći, a većinu doniranih sredstava do sada su dobijali od građana. Kroz škole, osnovne i srednje, osnovne škole sa područja cijele Hrvatske imaju onako u programu da dođu u obić grad Vukovar, dosta smo u suradnji s njima, tako da u principu našu socijalnu samoposlugu puni cijela Hrvatska. Oni skupljaju donacije, usput dolaze ovaj program što imaju obavezni, naiđu i kod nas, vide gdje smo, šta smo, ostaju nam donaciju. Jako mali broj nam je još uvijek tvrtki i proizvođača. E to je ono što idemo sad kroz banku hrane, da aktiviramo proizvođače i trgovačke lance, da svoje viškove koji su još uvijek zdravstveno ispravni, nažalost još uvijek je jeftinije baciti ih nego ih donirati nama, posrednicima, i onda da mi to jednostavno razdijelimo i znamo kome treba. Iza sebe ova udruga ima 10 godina rada, tijekom kojih su realizirali zaista mnogo toga, od socijalne samoposluge, programa za aktivno i sretno starenje, do projekta Kap dobrote i Godine nisu važne, a sve to zahvaljujući nesebičnom radu njenih članova i volontera. Udruga ima 4 člana, nikada nam nije bio cilj da imamo veliko članstvo, niti da se financiramo i članarina. Veliko članstvo, onda je tu bitno nam je nas i malo da se možemo dogovoriti, da se mogu odluke donesti brzo, da se možemo sastati i da možemo reagirati. Da li nam nekad treba ta skupština ili nekakav dogovor za nekakav projekt, za nekakvu viziju, ideju što se otvara pa da vidimo da idemo u tom smjeru. Više nam je bilo da imamo volontere, da uključimo zajednicu, ali i korisnike, da pomognu i da shvate da mi smo u stvari samo bukvalno i stvarno ti posrednici. Naši volonteri su pretežno korisnici socijalne samoposluge koji žele volontiranjem dati svoj doprinos, žele se osjećati prihvaćeno i uključeno u život zajednice i osjećati se bolje, ali imamo i odličnu suradnju sa volonterima osnovnih i srednjih škola na području grada Vukovara, ali i okolnih općina. Uskoro otvaramo i volonterski klub seniora kako bi omogućili osobama starije životne dobi da aktivno provode svoje slobodno vrijeme, da dijele svoja znanja i iskustva jer zaista imaju mnogo toga za dati. Udruga Duga, osim što brine o temeljnim potrebama svojih korisnika, pruža im i priliku za socijalizaciju koja je osobama treće životne dobi i više nego potrebna. 2,5 godine sam
uključena u socijalnu samoposlugu, isto toliko i ovu našu udrugu. Puno mi znači samim tim što živim sama. Čak dosta korisnica ove naše udruge isto tako živi sama, ali to nužno ne znači da moramo biti usamljeni. Znači ovdje se družimo, razmjenjujemo svoja iskustva, čak se dogodi da i putujemo ponekad, tako da je neki drugi smisao dobila ova naša starost. Zbog svojih korisnika ova udruga i postoji, te im svakodnevno omogućuje podršku, osigurava mir i dostojanstvo kakvo zaslužuju, a nadaju se da će tako biti i u budućnosti. S jesenskim poljoprivrednim radovima u ruralnim sredinama neizbježno je i raznošenje blata po cestama, nogostupima i ulazima u dvorišta. Asfaltirane otresnice rješenje su koje gradska uprava vidi za osječke mjesne odbore na rubovima grada. U Sarošu je završena otresnica u ulici Augustina Tina Ujevića vrijedna 54 tisuće eura. Stanarka ulice Augustina Tina Ujevića Ivanka Majer radosno pozira uz novu otresnicu. Nekome mala stvar, ali kada se kao Ivanka sjećate da je prošla cesta izgledala tako kako je bila napravljena još prije rata, ovakva promjena znači više nego što bi trebala. Radove u kratkom roku izveo Unikom, a mještani zadovoljni novim izgledom ulice. Jedino kažu, voljeli bi da je asfalt mogao biti širi. Baš juče kad sam se vraćala iz grada, mlada susjeda je vozila dijete u kolicima i morala se maknuti na ovu bankinu jer nije dovoljno široko. Eto, to nam je zaista svima bolna točka, ali evo, pošto nije moglo drugačije, zahvalni smo i za ovo jer stvarno je sad ulica i cijelo selo dobilo Za sasvim drugu sliku. Inače, Sarvaš je pogodno mjesto za dolazak mladih obitelji. Često je slučaj gdje kupe staru kuću pa je obnavljaju. Ali bez komunalne infrastrukture kakva doliči Osijeku, teško će se na to odlučiti. Svjesni su toga u gradu. U mjesnom odboru Sarvaš smo zapravo generalno povisili sredstva za 10% za poboljšanje komunalne infrastrukture. Tako zapravo možemo najaviti da ćemo isto tako asfaltirati i obnoviti i urediti ulicu Hrvatskih junaka vrlo uskoro, gdje ćemo isto tako raditi na poboljšanju odvodnje ukupnoj vrijednosti 144 tisuće eura. Isto tako smo nedavno završili radove zajedno s našim vodovodom u ulici Vjekoslava Celestina, gdje smo zapravo uveli 30 priključaka, kanalizacijskih priključaka, kako bi se građani mjesnog odbora Sarvaš mogli priključiti i na kanalizacijsku mrežu. Sarvaš se svake godine činjenice dotjeruje, ali tromost i nemoć sustava kada je u pitanju rješavanje nekih problema očigledno u samom središtu mjesta. Oronula zgrada koja se nekoliko puta sama počela urušavati i dalje prkosno i opasno stoji kao podsjetnik na tu činjenicu. Početkom godine dio građevine se velikim dijelom urušio. Kontaktirali smo potom i naše komunalne redare i građevinsku inspekciju. Sada je taj predmet pod rješavanjem građevinske inspekcije. Evo, ja sam upravo neki dan kontaktirala građevinsku inspekciju da vidim u kojoj je to fazi. Znači, izdali su rješenje za uklanjanje oštećenja same zgrade, kontaktirali su vlasnike i dali su vlasnicima određeni rok kada bi to oštećenje trebali ukloniti. Obzirom da i dalje ide vrlo sporo rješavanje tog problema, mi ćemo ovih dana gledati osigurati javnu površinu ispred same zgrade. A baš danas kada smo zgradu došli snimiti, zatekli smo na lokaciji dvoje suvlasnika i policiju. Nesređeni vlasnički odnosi ovdje su dignuti na višu razinu, što je stvorilo više figurativnog i stvarnog nereda. Jedan od suvlasnika danas je pod prijetnjom kazne od grada Osijeka došao porušiti svoj dio zgrade, no nakon što je iz Vukovara došao s majstorom, doznao je od drugog suvlasnika kako on ipak nije vlasnik dijela objekta kojeg je počeo uklanjati. Izjavu nije htio dati, ali u razgovoru smo doznali kako ovdje ima materijale za više institucija. Policija je samo zbunjeno i nemoćno gledala u papire i otišla, kao i suvlasnici te predstavnici grada, ostala i dalje ruševina u neposrednoj blizini škole, vrtića i crkve, kao i mjesnog odbora. Svi mi čuvamo dragocjeni lijek u nama, našu krv, koja može pomoći i nekome spasiti život. Onima koji najviše pomažu i daruju svoju krv, uručene su i nagrade na svečanoj dodjeli u Osijeku. U oči obilježavanja dana dobrovoljnih darivatelja krvi najzaslužnijima su uručena priznanja i zahvalnice.
Priznanje je primilo 9 žena za 35 puta darovanu krv, 77 muškaraca za 50 puta darovanu krv, 28 muškaraca za 75 puta darovanu krv i 14 muškaraca za 100 puta. Sve ukupno oko 150 redovitih darivatelja. Iskreno žao mi je što nisam i prije krenila, ali su me kolege na poslu potaknule na taj humani čin. Zašto? Pa zato što se bolje osjećam i znajući da sam pomogla nekome sa tom svojom dozom krvi. Luka Novaković je 75 puta dobrovoljno darovao svoju krv. Tako ja gledam, dok sam zdrav možemo nekom pripomoći, apelirao bi ovim putem kogod može da dođe, da da krv, jer to jako puno znači nekim ljudima. U Gradskom društvu Crvenog križa u Osijeku u redovitim akcijama potiču građane na darivanje krvi. Ako znamo da je krv jedini lijek koji se ne može proizvesti, već ga isključivo zdrav čovjek može darovati bolesnome, te da jedna doza krvi može spasiti 3 života, mislim da je to dovoljna motivacija za Crveni križ da radi sve ono što je u moći našoj, zajedno s našim sugrađanima, da osiguramo dostatan broj doza krvi za liječenje svih onih koji su u potrebi. Inače, Osječko-baranjska županija sa svojim glavnim gradom na prvom mjestu po osiguranju zaliha krvi u odnosu na broj stanovnika. Za sve veći broj građana, posebice onih starijih, zdrava i raznovrsna hrana postaje luksuz, a u odlascima u restorane mnogi mogu samo sanjati. Zbog toga je pokrenuta inicijativa solidarnih obroka koja, među ostalim, ima za cilj omogućiti i besplatne ručkove u restoranima osobama u potrebi. Hrvatska je jedna od 6 europskih zemalja koja se uključila u projekt, a u Osijeku je predstavljen i prvi solidarni restoran. Inkluzija počinje s hranom, poručuju inicijatori ideje solidarnih obroka. Cilj je svima onima koji si ne mogu priuštiti kvalitetan obrok i odlazak u restoran osigurati barem jednom mjesečno iskustvo takvog doživljaja. Mi sve to ne bi mogli ostvariti prvenstveno bez Gradskog društva Crvenog križa, koji će nam sugerirati, recimo to tako, korisnike, osobe koje su potrebi do određene nekakve imovinske granice, osobe starije životne dobi, koji će dolaziti, evo imamo ovdje jedan bon, znači to je bon za obrok solidarnosti, ali ono što je jako bitno da osobe kada dođu u restoran da se po ničemu neće razlikovati niti da će se primijetiti da oni koriste besplatan obrok. Nekako bismo voljeli da u priču uključimo za početak možda bračne parove ili prijatelja, prijateljicu, dvoje prijatelja koji bi zajedno uz, dakle, jedan kvalitetan, nutritivno vrijedan obrok koji se na ovaj način, evo, pruža kao mogućnost, da to bude jedan vid druženja i, možemo to tako reći, izlaska u onom smislu socijalnog uključivanja. Sve kreće od sljedećeg mjeseca u prvom osječkom restoranu koji se uključio u ovaj europski projekt. Uključili smo se prije svega zbog empatije, a onda s druge strane zbog nekakve želje da napravimo nešto novo, nešto drugačije i da zapravo sa stvarima koje su nama u restoranu male na neki način, s obzirom da se bavimo isključivo pripremanjem hrane, to je nama mala stvar, a za korisnike ove inicijative je sigurno nešto veliko, jer ćemo im priuštiti da mogu doživjeti ugođaj restorana i da zapravo mogu objedovati u restoranu, što si inače sami ne bi mogli priuštiti. Za mjesec studeni izabrana su prva 4 sretnika, a svi troškovi plaćaju se iz projekta koji sufinancira Europska komisija. Osim promicanja društvene uključenosti i zdrave prehrane, cilj je osvijestiti građane i o problemu siromaštva i prevelikog bacanja hrane. Što se tiče bacanja hrane, ono je problem koji će uvijek biti aktualan i u kojem uvijek trebamo nekako pričati i dodatno educirati i povećavati svijest o tome. U Hrvatskoj se na godišnjoj razini, prema podacima Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, po osobi baci otprilike 71 kg hrane, što je u stvari i dalje dosta i na tome trebamo raditi, tako da nadamo se da će i ova inicijativa na neki način potaknuti građane da o tome promisle i u svome kućanstvu u kojemu se na posljetku najviše hrane baci, smanjiti tu praksu. Hrvatska je 6. zemlja Europske unije u kojoj je pokrenut ovaj projekt. Nositelj je organizacija SAFE koja se na razini Europe zalaže za sigurnost hrane, a koordinator za Hrvatsku je Centar za edukaciju i informiranje potrošača. Najveća teološka knjižnica ne samo u ovom dijelu Hrvatske, nego i puno šire, s čak 100.000 knjiga, nalazi se u Osječkom Donjem gradu. Smještena je na Evanđeosko-teološkom veleučilištu, a od sada je postala još ugodnija i pristupačnija.
toplo, ugodno kao kod kuće. Tako bi se ukratko mogao opisati novi dnevni boravak s kojim se može pohvaliti knjižnica Evanđeosko-teološkog veleučilišta. Otvoren je prije svega za sve Osjećane. Kako bi omogućili njima da uđu u ovaj prostor, da borave ovdje, da čitaju, da razgovaraju, da imaju pozadinu klasične glazbe, ali isto tako, ukoliko trebaju mir i tišinu za svoju kreativnost, mogu se povući u referentnu čitaonicu. Tako da nudimo više mogućnosti za što kreativni, što intelektualni rad, ali isto tako i razgovor. Ovdje u svako doba dana možete zateći fantastične filozofe, teologe, prilike za razgovore, o zapravo najbitnijim stvarima i najbitnijim pitanjima života, o čovjeku samom, a onda i o njegovom stvoritelju. Prostor će moći koristiti umjetnici za svoje izložbe. Trenutačno se ovdje mogu vidjeti radovi Saša Nikolinovića na temu Biblija. Tako ćemo mi otprilike svaka dva mjeseca mijenjati ovaj prostor sa novim slikama, sa novim serijama, novom temom, novih umjetnika koji stvaraju inspirirani kršćanstvom, Biblijom ili vjerom. U ovom dnevnom boravku će se održavati i promocije knjiga, koncerti i još puno toga. A dosta sadržaja donose i dani reformacije u Osijeku, među ostalim i predavanje reformacije i njen utjecaj na ekonomiju, ali i 4 metara veliku skulpturu Oltari objave. Osijek treću godinu zaredom ima jedinstven trodnevni festival posvećen književnosti i umjetnosti Punkt. I ove godine na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku gostuju renomirani domaći i inozemni autori, a u svemu osobito važnu ulogu imaju studenti. Tribine, predavanja, izložbe, razgovori s umjetnicima i književnicima o umjetnosti i pisanju. Sve to donosi i treće izdanje Punkta, festivala koji se u kratkom roku nametnuo kao vodeći događaj posvećen pisanoj riječi u dijalogu s umjetničkim i kulturnim praksama. Prošle godine gostovao je niz uglednih književnika, od Josipa Mlakića do Zvonka Makovića, a novo izdanje na Osječkoj akademiji prate i nova imena. To je pisac Marko Gregur, nakon toga pjesnikinja Marija Andrijašević, Kata Mijatović i njen performans, dakle ima i drugih umjetnika, ne samo pisaca. Iz Slovenije ne dolazi Lucija Stupica, dovodi Jagna Pogačnik, književna teoretičarka i kritičarka, domaće snage Mirko Čurić, Zlatko Krilić će nam biti također ovdje, Zoran Žmirić, vrlo popularan, aktualan pisac danas. Organizaciji festivala ponovno se pridružio Filozofski fakultet u Osijeku uz podršku Društva hrvatskih književnika. Ta gostovanja su možda češća što se tiče srednjih škola i suradnja s učenicima, taj način bilo da se predstavljaju knjige možda ili da se rade radionice kreativnog pisanja. Ali u ovom smislu čini mi se da je zapravo festival specifičan i poseban, ne zbog toga jer samo pisci umjetnici dolaze k njima, nego je to jedna suradnja gdje se evo umjetnička djela iznesi u druge medije i to me posebno veseli. Ovo mi je, moram reći, prvo takvo iskustvo. A ključnu ulogu u svemu, kao i do sada, imaju studenti. Rekao bih da su to čari upravo Akademije za umjetnost i kulturu iz razloga što se na ovakvim festivalima spoje gotovo svi odsjeci i ključni su studenti. Dakle, rad studenata je ključan za ovaj festival. Od same logistike, organizacije do interpretacija koja ćemo moći gledati ovih književnika. Nama je najbitnije da vidimo na koji način studenti odgovaraju umjetnošću na drugu umjetnost. Dakle, književnost kao jedan oblik umjetnosti, naši vizuali, auditivni ili neki drugi projekti, kreativni, vezano i uz lutkarstvo, i uz glumu, i uz ples, je sigurno izazov studentima i njihovim mentorima da prezentiraju i novi senzibilitet. Mi u stvari želimo pomicati granice odnosa prema umjetnosti. Akademija za umjetnost i kulturu i Filozofski fakultet u Osijeku trebaju pružiti jednu savršenu logistiku za svaku onu studentsku intervenciju, invenciju koju si zamisle napraviti, a to se čini pod mentorskom paskom i profesora na akademiji, profesora na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Pa će se dio događaja odvijati i na tom fakultetu, te u galeriji Kazamat i diljem Trča. O
Odbojkaši Osječke Murse odlično su otvorili novu sezonu Superlige i nakon 4 odigrane utakmice imaju sve 4 pobjede. Nije bilo lako to ostvariti jer je momčad doživjela puno promjena, ali kako prvenstvo odmiče, Osječani djeluju sve uigranije. Nakon pobjede u Rijeci u prvom kolu i derbiju nad Marsonijom u Osijeku, Osječani su ostvarili 2 sigurne pobjede u gostujućim utakmicama protiv Rovinja i Splita, koji se pak i nakon 4 utakmice nalaze na dnu ljestvice Superlige sa sva 4 poraza. Mursaši pak nakon 4 kola drže 4. mjesto, ali sa istim učinkom od sve 4 pobjede kao što imaju i Centrometal, Mladost i Ribola Kaštela, pa i Varaždin, i upravo će te 4 momčadi uz Mursu voditi borbu za sam vrh ljestvice. Liga je stoga puno jača i zanimljivija ove sezone, pa će neizvjesnost biti veća što daje draž odbojkaškoj publici, ali opet i puno teži posao osječkom sastavu koji je posljednjih sezona bio viceprvak Hrvatske, pa i aktualni osvajač kupa i možemo reći jedina prava konkurencija višestrukim prvacima zagrebačkoj Mladosti. Mursa izgubila dosta igrača koji su bili nositelji igre prošle sezone i trener Mario Tepert neće imati lagan posao kako ponovno vratiti istu kvalitetu u sastav i to manje više od domaćih igrača. No za sada ide sve prema planu, Osječani igraju sve bolje i pravi ispit imat će uskoro u 6. kolu kada 4. studenog u Gradski vrt dođe aktualni prvak Zagrebačka Mladost. No prije toga Osječani će odraditi i gostovanje u Sisku gdje su opet favoriti, iako Siščani neće biti lagan zalogaj jer su ostvarili već 2 pobjede u prva 4 kola. U Osječkoj galeriji Knifer sutra će se s početkom u 11 sati održati otvorenje izložbe studentskih radova pod nazivom Zadnja ruka. Uz to, u četvrtak će se na Filozofskom fakultetu održati prvo popularno znanstveno događanje naslovljeno U korak s vremenom, tvorba riječi između svijeta i interneta u sklopu 12. ciklusa Otvorenog četvrtka kao dijela projekta Fuzija. A što nas očekuje u nastavku tjedna kada je u pitanju vrijeme, zna prognoza Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji u noći biti prolazne kiše, a danju djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i većinom suho. Tek ponegdje je moguć pokoj pljusak. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura će se kretati između 14 i 17, a najviša dnevna od 19 do 22 Celzijeva stupnja. Srijeda će u Osijeku i okolici biti promjenjiva. U noći uz prolaznu kišu, dok dan donosi izmjenu sunca i oblaka, a samo mjestimično su mogući pljuskovi. Puhat će slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar. Temperatura ujutro od 15 do 17, danju od 20 do 22 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će biti osrednje. I u četvrtak će biti djelomično sunčanih i oblačnijih razdoblja, a uglavnom navečer može pasti malo kiše. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, jutarnja temperatura između 11 i 14, a najviša dnevna od 21 do 24 Celzijeva stupnja. Petak donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom i pljuskovima. Puhat će slab do umjeren vjetar zapadnih smjerova. Temperatura ujutro od 13 do 16, danju od 18 do 21 Celzijev stupanj. Bilo je to sve u vijestima. Želimo vam ugodan i miran ostatak večeri i doviđenja.